Dobro večer. I dok je u unutrašnjosti te na sjevernom Jadranu i danas bilo dosta oblaka te povremene kiše, u Dalmaciji je prevladavao pravi ljetni ugođaj, sunčano i u mnogim krajevima vruće vrijeme, a temperatura je primjerice u Splitu dosegnula 32 stupnja. I sutra će u Dalmaciji biti slično, sunčano i vruće, dok će u ostatku Hrvatske uz više oblaka i dalje postojati mogućnost za kratkotrajnu kišu ili poneki pljusak. Oslabljena fronta, odnosno vlažan zrak, i dalje će se nalaziti iznad sjevernog dijela naše zemlje, a po visini će postupno priticati sve topliji zrak. Stoga sutra u Slavoniji i Baranji djelomice sunčano uz promjenljivu na oblaku. Uz više oblaka mjestimice može biti kiše ili ponekog pljuska, češće prije podne. Najviša dnevna temperatura između 26 i 28. I u središnjoj Hrvatskoj djelomice sunčano. I dalje postoji vjerojatnost za povremenu kišu ili pokoji pljusak, osobito u prvom dijelu dana. Biće malo toplije nego danas uz poslijepodnevnu temperaturu između 25 i 27 stupnjeva. Promjenljive naoblake i češće kiše bit će sutra u gorskim krajevima. U unutrašnjosti Istre te ponegdje uz obalu sjevernog Jadrana također postoji vjerojatnost za kratkotrajnu kišu, a najviše sunčanog vremena bit će na otocima. Uz obalu ujutro slaba do umjerena bura, danju zapadni i sjeverozapadni vjetar. Najviša temperatura između 25 i 29, u Gorskom kotaru niža. Na srednjem Jadranu i unutrašnjosti Dalmacije slično kao i danas. Pretežno sunčano i vruće uz temperaturu oko 30 stupnjeva. Uz slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni vjetar more će biti malo valovito, a njegova temperatura između 22 i 24. Ujutro toplo, a danju vruće, bit će i na krajnjem jugu uz pretežno sunčano vrijeme. Vjetar slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni. U subotu u unutrašnjosti pretežno sunčano i vrlo toplo, ponegdje i vruće. Od nedjelje ponovno raste vjerojatnost za lokalne pljuskove, osobito u Gorju, poslijepodne i u središnjoj Hrvatskoj. Uz više oblaka temperatura zraka bit će malo niža. Na Jadranu će do kraja tjedna prevladavati sunčano i vruće. U ponedjeljak su na sjevernom Jadranu mogući kiša, pljuskovi i grmljavina već prije podne. Puhat će slab i umjeren zapadnjak i sjeverozapadnjak, a od nedjelje uz obalu sjevernog dijela i bura. Dakle, sutra će još biti povremene kiše i pljuskova, osobito u gorskim i istočnim krajevima te ponegdje na sjevernom Jadranu. A za sve one željne ljetnog ugođaja uz pretežno sunčano i vrlo toplo, ponegdje i vruće vrijeme i u unutrašnjosti, valja pričekati subotu. Ugodan vam nastavak večeri.